Izvolite, Gordana. Hvala lijepa, Martina. Dobar dan. Dobro. Pozdrav svima, svim sudionicima 35. susreta hrvatskih zavičajnih književnika. Ove godine na natječaj za prozne radove pristiglo je ukupno 28 radova. U najviše je bilo kratkih priča, međutim bilo je i kako inače prevladava u proznoj produkciji i autobiografskih radova, nekoliko eseja, crtica, refleksivnih tekstova, te raznih varijanti dokumentarističkih zapisa, to je svjedočenja o stvarnim događajima. Gotovo svi, zapravo svi radovi pristigli na ovogodišnji natječaj bili su zanimljivi i zapravo nije bilo radova koji ne bi zadovoljavali, tako da su, tako da zapravo ljestvica za sudjelovanje na susretu morala biti podignuta malo više ovom prilikom i nije bilo dovoljno da radovi zadovoljavaju kriterije kulturnog izražavanja, pismenosti, jasnog pripovijedanja, nego je bilo potrebno da zapravo tekstovi ostvaruju pravu mjeru između teme o kojoj se piše i načina kazivanja, to je stila. Najviše je dakle bilo priča, realističnih priča, ali također bilo je nekoliko, zapravo možda jedna ili dvije priče koje su završile u fantastici. Autori su pisali o različitim temama, ponovno roditelji, djeca, starenje, egzistencija, sjećanje, davna vremena, eros, tanatos, traumatična iskustva, tradicijski život, ali i zgode i svakodnevnice, to su teme koje su dominirale. Izdvojila sam šest radova koji ulaze u najuži izbor za dobitnika plakete Slavko Kolar i želim istaknuti da je ove godine kvaliteta radova bila prilično ujednačena, tako da je zapravo o dobitniku plakete su odlučile nijanse i zato bih željela reći nekoliko riječi i o pohvaljenim radovima, a ne samo o dobitniku plakete. Eto, kada je riječ o pohvaljenim radovima, počela bih od gospođe Andreje Sedak Benčić, koja je autorica poetsko-refleksivne crtice Kaj stekli pas. Da li je gospođa? Pes. Pes. Da li je gospođa ovdje? Nema je. Dobro, međutim, u priči kaže pas. Znam da je inače pes na dijalektu, ali u priči kaže Kaj stekli pas. Ljepota tog teksta istodobno je u misaonosti, ali i u lijepoj literarnoj slici koju taj zapis donosi. Riječ je o susretu čovjeka i psa, koji je poticaj za razmišljanje o čovjeku i svijetu. Tekst donosi mnoga značenja, mnoga pitanja, ali čini to na jedan duhoviti i nepretenciozan, nepreuzetan način. I na kraju tekst govori o svojevrsnom pobratimstvu bića, to jest autorica Providačica prepoznaje svoje osjećaje i svoje raspoloženje u režanju psa. Tekst je napisan na kajkavskom narječju, odlikuje se vještim pripovjedanjem i obratom na kraju zapisa. Lajčo Perušić, gospodin koji je na natječaj poslao priču Teta Anka Slanka. Da li je gospodin s nama? Dobar dan, poštovanje. Govori o seljačkom životu Hrvata Bunjevaca u Bačkoj. Rad govori o tradicijskom životu, na primjeru slikanja tehnikom slame i donosi vrlo lijep, zanimljiv portret jedne žene, junakinje te priče. A sam autor svoju priču predstavlja sljedećim riječima. Tom pričom pokušavam dočarati spontani nastanak novog žanra umjetnosti 50. godina prošlog stoljeća u Bačkoj, slikanje tehnikom slame. Riječ je dakle o slamarskoj narodnoj umjetnosti koja je dio identiteta hrvatske zajednice u Bačkoj. Imamo i autoricu koja je ime Katica Rajić Popijač. Ona je autorica teksta Djelić ljeta, Dračak sunca. Dobar dan, gospođa. Drago mi je, poštovanje, čestitam na priči.
napisana u formi pisma sestri. Tekst govori o dvije sestre, modernoj i tradicionalnoj, o obitelji i egzistenciji, o svakodnevnim navikama i starenju, i u tekstu dolazi do izražaja propitivanje životnih vrijednosti. Priča je duboko osobna, nadahnuta i autorica se ne ustručava progovoriti o nekim najintimnijim razmišljanjima. Svjedočenje o samotnim radostima meni osobno bilo vrlo dojmljivo, a izričaj priče je vrlo jednostavan. Vjerujem da bi mogla biti zanimljiva mnogim čitateljima. Gospodin Marijan Sikirica sa pričom Čakan. Dobar dan, gospodine. Poštovanje. Gospodin Sikirica, autor, je doista uznemirujuće zapisao jednom stvarnom događaju, a tekst je napisan istančanim stilom, doista. Autor svjedoči o mračnoj strani života na selu početkom 20. stoljeća u Dalmatinskoj Zagori. Sam događaj ispripovedan je korektno i autor nema potrebu posebno intervenirati i dodati poantu, kao da doista samo svjedoči onome što se dogodilo. U takvom tipu teksta, koji je zapravo svjedočenje o stvarnim događajima, uvjerljivo se ostvaruje gotovo isključivo stilom. I treba istaknuti da je ovdje riječ o autoru koji pravi majstor stila. Gospođa Katica Špiranec, nažalost, nije s nama, napisala je ljubavno erotsku priču pod naslovom Crvene ruže i tri srca. Moram reći da je se radi o prilično zahtjevnom žanru, tipu priče u kojem nije lako izbjeći stereotipe, opća mjesta, patetiku, banalnost, sve su to zamke koje prijete pisu u takvom žanru, no naše autorice sve to je pošlo za rukom. Također treba istaknuti da je autorica pripadnica hrvatske nacionalne manjine u Sloveniji i moram reći da je uvijek zagonetka kako zapravo pisci koji žive u sredini gdje se ne govori njihov materijalni jezik i koji su zapravo stranci u sredini u kojoj žive na neki način i nisu u prilici da čuju svoj jezik na kojem pišu u svakodnevnoj komunikaciji na ulici, a sve je to ono što hrani jezik zapravo pisca. Uvijek se postavlja pitanje s kojeg izvora se zapravo napaja izrečaj osobe koja tako živi u nekoj drugoj sredini. Međutim, to je očito moguće, jezik je očito moguće njegovati i u takvoj situaciji i to potvrđuje i ovaj tekst koji je napisan vrlo živim izrečajem. I plaketu Slavko Kolar za prozno stvaralaštvo ove godine dodjeljujemo Željku Bajzi, gospodinu Željku Bajzi, za esej Poezija nam omogućava da letimo. Dakle, gospodin Bajza je su nama, esej je žanr koji spaja emotivno i racionalno, a osobne doživljaje, osobna zapažanja vezuje smisalnom razredom teme i autor mislim da koristi sve ono što esej, žanr eseja omogućuje, a u svom tekstu razmatra vrlo zamršenu, zapravo gotovo filozofsku temu, zašto pišemo, zašto čitamo, što činimo s jezikom kada se pokušavamo poetski izraziti. Autor također otvara i staru temu o sudbini poezije u vremenu diktata tehnologije, marketinga i potrošnje, no ponajprije ga zanima što poezija donosi pjesničkom subjektu i čitatelju. Poezija se u ovom radu propituje kao mogućnost prevladavanja stvarnosti, kao težnja višim oblicima doživljavanja i u gotovo furioznom ritmu autor izlaže mnoge nejasne teme koje je odabrao. A to izlaže u dijalogu s njegovim literarno-filozofskim sugovornicima, a to su filozof Rudolf Carnap, književni kritičar Simon Sorrell, te pjesnici Yves Bonfoy, Federico Garcia Lorca i Ezra Pound. Tekst je napisan virtuozno i autor gotovo zaštitno spaja tumačenja misli drugih autora sa osobnim lirskim zapisom i također otkriva nam jednu tajnu, upozorava nas na tajnu o tome kako tuga i tjeskoba otvaraju uvid u složenost humanističkih znanja. Eto, pa čestitam svim popadnim autorima.